Poštovani gledatelji panorame Zagrebačke županije, želimo vam dobar dan. Ostanite i ove srijede s nama i pogledajte što smo vam pripremili. Na početku naše emisije odlazimo u Zaprešić, koji je svečano bilježio Dan grada. Svečanom sjednicom koju su nazočili brojni uvaženi gosti, predvođeni predsjednikom vlade Andrejom Plenkovićem, Zaprešić je obilježio Dan grada i svoj 28. rođendan, koju je čestitkom sugrađanima otvorio predsjednik gradskog vijeća Matija Teur. Zaprešić prije 28 godina i danas teško je usporediti. Definitivno možemo se svi zajedno pohvaliti kontinuiranim rastom i napretkom našeg grada. Mi, kao gradski vijećnici, trudili smo se i donosili odluke za koje osobno vjerujem da su kvalitetne te pružaju mogućnost za rast i razvoj našega grada, ali i otvaraju brojne prilike za razvoj svih aspekata života naših sugrađana. Sve ostvareno je lijepo, ali brzo se zaboravlja, stoga već od sutra moramo težiti svi zajedno da svoje iskustva i znanja iz različitih područja upotrijebimo za razvoj svih aspekata života naših sugrađana u budućnosti. Tradicionalno o gradskim projektima i događajima u proteklih godinu dana prikazan je film, a gradonačelnik Željko Turk u svom je obraćanju podsjetio na ono najvažnije i pri tome prednost dao aktivnostima na obnovi od potresa. Da u procesu obnove naših objekata, kada govorimo o višestambenim privatnim objektima, u suport grada, uz projektne zadatke i projektiranje, uz subvencionalne smještaje, znači sa ugrađenima javne, odnosno privatne višestambene zgrade su u obnovi. Kako one sada konstrukcijske, a jasno ide i zahtjev za energetsku obnovu. Isto tako, s ponosom možemo reći da naša dva sustava i pučko učilište, a isto tako i zgrada samoga suda, jesu u obnovi i zaista zahvaljujem kako vladi, tako i Zagrebačkoj županiji na izuzetnom trudu oko tih aktivnosti. Ali odmah kad govorimo o potresu, ovo što sam sad rekao, vrijedno je 20 milijuna eura, dodajemo i zaista sanaciju klizišta, cesta i mostova, 10 milijuna eura, zapravo svaka potres, nepogoda je problem, ali uz dakle dobre kvalitetne programe, mislim da smo sa kvalitetnim investicijama učinili grad još kvalitetniji, bolji i ljepši. Stanovnicima Zaprešića njihov dan čestitao je premijer Andrej Plenković. Čestitam na predstojećem danu grada, grada Bana Jelačića, grada koji se krasno razvija i koji uz ovaj film koji nam je gradonačelnik prezentirao, uz govore koji su naglasili sva ova najvažnija projektna postignuća, time i kvalitetu života ovdje u Zagrebačkoj županiji, to na njenom zapadu, u gradu Zaprešiću, pokazuju predan rad i plodove i angažmana i kontinuiteta. Ja mislim da se župan Kožić i gradonačelnik Turk gotovo prate u mandatima zadnjih vjerojatno više od 20 godina, što pokazuje da uživaju veliko povjerenje ljudi u ovome kraju. A upravo je kontinuitet na razini gradskoj, pa i županijskoj ili općinskoj izrazito važan da bi se što bolje i što učinkovitije realizirali brojni projekti. U ime Sabora čestitku je uputio potpredsjednik Željko Reiner i naglasio: vizure Zaprešića danas i prije 28 godina bitno su drugačije i svi to možemo posvjedočiti. Nekad su ljudi iz Zaprešića mahom odlazili u Zagreb, bilo na školovanje ili na posao, a danas smo svjedoci da je Zaprešić postao poželjno mjesto za život mladim obiteljima, grad koji odlično upravlja svojim resursima, grad koji vodi računa o održivom razvoju i grad koji razvija svoje vlastite javne servise. Grad u kojem živi pohvalio je i potpredsjednik vlade Davor Božinović. Prekrasan je jer daje obitelji sve ono što joj treba za jedan ugodan život, a to je i dosta zelenila, to su svi ovi objekti koji su izgrađeni ili se renoviraju, o čemu su govorili moji prethodnici, puno je djece i realno puno je više stanovnika Zaprešića koji nisu rođeni Zaprešćani. Dobru suradnju Zaprešića i Zagreba naglasio je zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević i pritom podsjetio: jest da iako sam rođen u Zagrebu, iako vodim Zagreb zadnje dvije godine,
od svoje 6. do 20. godine sam živio u Zaprešiću. Uz Zagreb jedino je Zaprešić grad koji ima posebno mjesto u mom srcu. I da, jednom Zaprešićan, uvijek Zaprešićan, to je bilo pitanje u uvodu i to je moj odgovor. Župan Zagrebačke županije obećao je i u buduće dobru suradnju i naglasio važnost potpore koju imaju jedinice lokalne samouprave od vlade. Da sinergijom nacionalne, regionalne, ali i lokalne razine vlasti dolazimo do brže realizacije svih projekata i programa i zato podrška vlade u takvim situacijama je zaista značajna i mislim da treba i dalje zahvaliti premijeru i vladi u cjelini. Tradicionalno svečanosti su nazočili i predstavnici gradova prijatelja iz Hrvatske i susjedne BiH. Vama iskrene čestitke od iskrenih prijatelja na svim postignućima, a na dobro svih Zaprešćanki i Zaprešćana. Nastavljamo jednu lijepu tradiciju u kojoj se gradovi prijatelji u ovakvim prigodama daruju. Općina Kiseljak tako je ove godine svoju donaciju namijenila udruzi Stepinčeva oaza mira, a grad Kaštela svoju donaciju ove godine namijenio Puhačkom orkestru Zaprešić. Na svečanoj sjednici dodijeljeno je niz priznanja i nagrada. Zahvalnice gradonačelnika dodijeljene su Srećku Skurjeniju, koju je primio njegov sin Vjeran, tvrtki Vugrinec DOO i Mirjani Šoštarec. Medalje grada Zaprešića primili su Dario Jermol, Alen Kujundžić, Miroslav Miljković, Marijana Kletečki-Radović, Puhački orkestar Zaprešić i pobjednički tim studenata i mentora stručnog diplomskog studija projektni menadžment Veleučilišta Baltazar Zaprešić. Plakete grada dodijeljene su rock sastavu Psihomodo Pop i kulturno-umjetničkom društvu Kupljenovo. Gradonačelnikova povelja dodijeljena je srednjoj školi Ban Josip Jelačić, a nagrada grada Zaprešića akademskom slikaru grafičaru Željku Karauli. Nagrada za životno djelo posthumno je dodijeljena Damiru Kosiru za iznimne uspjehe u području zrakoplovnog modelarstva, a nagradu je preuzela supruga Jasenka. Nagradom za životno djelo nagrađen je i Damir Benčević u znak javnog priznanja za sveukupni doprinos razvoju grada Zaprešića, koji se u ime svih nagrađenih zahvalio na nagradama. Nakon sjednice premijer Andrej Plenković posebno je pohvalio najavu da grad neće povećati stopu poreza na dohodak nakon ukidanja prireza. Posebno je interesantno da smo ovdje, baš na primjer ove Zagrebačke županije i grada Zagreba, danas, grada Zaprešića, danas evocirali uspjehe politike fiskalne decentralizacije. Zagrebačkoj županiji su porasli prihodi od poreza na dohodak i prireza kad usporedimo 2017. dakle prije naših promjena i novoga sustava, do ove godine za 77%, a gradu Zaprešiću za 53%. Prošle godine ukupni rast prihoda od poreza na dohodak 19%, već sada do 9. mjeseca u odnosu na lani 25% na jedinicama lokalne i područne samouprave. I zato čestitam gradonačelniku Turku koji, bez obzira što se prirez ukida, dakle više ga neće plaćati, građani Zaprešića ne namjerava povećati stopu poreza na dohodak, premda ima u onom rasponu prostora. To znači da će i on, slijedom logike fiskalne autonomije, u kontekstu novog kruga porezne reforme pridonijeti da plaće građana u Zaprešiću budu više. Župan Stjepan Kožić podsjetio je na dva projekta koja županija realizira u gradu Zaprešiću. A to je sanacija prometne infrastrukture, oko 10 milijuna kuna, sredstva koje su dobivena kao bespovratna od Fonda solidarnosti. I drugi projekat koji vodi Zagrebačka županija oko sanacije javnih objekata. Imamo ukupno 23,5 milijuna eura sredstava za tu namjenu. Evo, gradu Zaprešiću 8 milijuna iz razloga što je grad Zaprešić u ovom potesu najviše stradao. Dok je gradonačelnik Željko Turk izdvojio neke od važnih projekata, od kojih je dio realiziran i uz pomoć vlade ili županije. Veselimo se da imamo danas što pokazati, što i kako razvijemo naš grad na temelju planova i projekata koje smo i kao potpora dobili od hrvatske vlade. Napose kao nađene mogu posebno ovdje istaknuti završetak velikog projekta
aglomeracije Zaprešića vrijednog 90 miliona eura. Isto tako izuzetne iskorake po pitanju naših cesta u Zaprešiću, obilaznica, a jasno kada govorimo o aktualnom vremenu digitalizacije, onda jasno i dakle nova mreža širokopojasne pri samom završetku. Ono što posebno čini nas bitnih i zadovoljnim jeste da počinje obnova povijesnih novih dvora Jelačićevi, koji na neki način su brend ne samo Zaprešića, ne samo Zagrebačke županije, nego i čitave Hrvatske. Zahvaljujući suradnji sa Zagrebačkom županijom, sa vladom Republike Hrvatske, grad Zaprešić dakle, ubrzano kreće u svoj daljnji razvoj, u kojem danas svako dijete ima mjesto u dječjem vrtiću, u kojem smo odlično i kvalitetno povezani kako sa gradom Zagrebom, tako i šire. I ne sumnjam da ćemo u vremenima koje su pred nama, a usprkos i novim izazovima, a napose kada govorimo o strategiji razvoja i korištenju sredstava EU, imati prilike svjedočiti novim uspjesima našeg grada. Podsjetimo da je uz niz kulturnih, sportskih i drugih sadržaja uz Dan grada održan 23. gospodarski sajam koji je i ove godine okupio velik broj izlagača, ne samo iz Zaprešića, već i iz Zagrebačke, susjedne Krapinsko-Zagorske županije, grada Zagreba i tradicionalnih izlagača iz susjedne Slovenije. Na sam Dan grada u ponedjeljak položeni su vijenci na spomen grobnicu Banu Josipu Jelačiću i održana svečanost uz 20. obljetnicu rada srednje škole Ban Josip Jelačić. Prije 20 godina smo se nosili sa teškoćama kao što su, na primjer, kako upisati djecu u školu jer je bila navika odlaziti u Zagreb, a danas se borimo s tim imamo li mi dovoljno mjesta u školi. To je prvo. Drugo, uspjeli smo nametnuti neke nove standarde kad je u pitanju kvaliteta rada sa učenicima, ulaganje u nastavnike i to nam se vratilo. Mi danas imamo 18 mentora, savjetnika ili izvrsnih savjetnika od 66 nastavnika, što je raritet u Republici Hrvatskoj. Imamo 174 ostvarena državna natjecanja u ovih 20 godina. To znači da je, kad se podijeli sa 20, gotovo 9 učenika ili skupina bilo na državnim natjecanjima. I treće, ne manje važno, to je internacionalizacija i razvoj ekstrakurikularnih aktivnosti, po čemu je škola poznata, prepoznatljiva izvan granica Republike Hrvatske. Iako kažem da je preko 20 nastavnika sudjelovalo do sada u razno raznim mobilnostima, preko 100 učenika, da smo sastavnica e-twinning škola Europe i da preko te dakle, digitalne platforme komuniciramo i radimo na projektima, do sada ih je 10 odrađeno, onda možemo reći da gotovo svaki tjedan u školu dolaze neki gosti ili naši kolegice i kolege gostuju negdje u inozemstvu. Još bih samo pripomenuo, imamo sjajnu učeničku zadrugu koja iz godine u godine rastu sa 8-9 sekcija i ekskluziva je da je od juče naša zadruga dobila zlatnu medalju na Zagrebačkom sajmu Invencija. Tijekom svečane sjednice uz Dan grada najčešće se spominjala obnova novih dvora koja uskoro kreće u svoju realizaciju. Krećemo jednu ozbiljnu obnovu povijesnih novih dvora. Pred nama je investicija vrijedna 10 miliona eura. Ona je pretežito financirana ili financira se iz europskih sredstava plus dio domaće komponente. I mi smo zapravo kroz projektnu dokumentaciju i sve gotove građevinske dozvole došli do situacije mogućnosti da krećemo u moguću investiciju. Natječaj za samoizvođenje trebali biti raspisani u narednih mjesec, dva dana, dakle u toku ove godine, a početak radova nadamo se na proljeće 2025. godine. A evo kako bi ovaj kompleks trebao izgledati kad obnova završi. Iza nas ovdje je prostor gdje nekada bio kukuružarnik. Postoji jedna nova svjetlosna instalacija sa jednim lijepim amfiteatrom za razne oblike društvenih događaja. Imamo kuću Marof i gospodarsku zgradu koja je predviđen prostor za djelovanje i rad turističke zajednice, ali isto tako i prostor za prodaju, prezentaciju starih zanata i domaćih proizvoda i dolazimo do centralne zgrade, dakle to je sam dvorac Bana Jelačića. To je dosta zahtjevni zadatak jer je zapravo sam dvorac i objekat sa i puno manjih prostorija. On je konceptualno zamišljen i kao prostor sa izložbama, dakle ostavštine Bana Jelačića i vremena u kojem je se tada nalazili smo se, ali isto tako i moderne multifunkcionalne tehnike
slike koje prezentiraju sve ono što je potrebito da bi to i bilo edukacijsko-turistički proizvod, dakle za sve generacije, kako za Prešćana, usuđujem se reći Zagrepčana, ali svih turista, dakle otkud oni zaista mogu doći. Na predstavljanju projekta obnove novih dvora zamjenik gradonačelnik Alan Labus podsjetio je na važnost Bana Jelačića u hrvatskoj povijesti. Kada stavimo u kontekst obnovu i ono što je značio Jelačić za srednju Europu onoga vremena, jasno je da ovo nema samo lokalni, nema samo nacionalni, već i internacionalni značaj. Uoči Dana grada u Zaprešiću obilježen dječji tjedan brojnim aktivnostima za djecu i obitelj. Izdvajamo dan otvorenih vrata i svečano otvaranje novog objekta dječjeg vrtića Maslačak, u kojem je smješteno 200 djece u 10 vrtićkih skupina. Ono što zaista želim reći da nijednom trenutku niti gradski vijećnici, niti mi kao gradska uprava nismo dvojili da preko 3,2 milijuna eura upravo uložimo u vrtić, jer djeca to zaslužuju. Oni što danas zaista sa ponosom mogu reći da svako dijete roditelja koje oba dva roditelja radi ima mjesto u vrtiću. Ali ne samo danas, nego i tijekom čitave ove školske godine koje slijedi. To je nešto što je naše jedno od temeljnih opredjeljenja. Na to smo ponosni. Ja bih rekao da je to dio standarda. Ja bih rekao da je to dio doprinosa razvoju demografije naše Hrvatske, jasno je našeg Zaprešića. Ja rekao bih da zapravo to nije neki iskorak, nego samo nastavak našeg stalnog opredjeljenja da mladost nema cijenu i da ulaganje u mladost, u djecu je ulaganje u budućnost i mi tu stojimo svim svojim bićem da to tako mora biti kako danas, tako i sutra. Svečano je otvoren i centar mini atletike na 5000 kvadrata vrijednosti 600.000 eura, koji obuhvaća trim stazu za zagrijavanje, atletsku stazu duljine 100 metara, zaletište i jamu za skok u dalji troskok, bacalište za kuglu, najsuvremenije skakalište za skok u vis, svlačionice sa sanitarnim čvorovima i tuševima te spremištima za rekvizite. Bilo je to sve za danas iz Zaprešića u panorami Zagrebačke županije.